Andreja Pavlović rođena je 2000. godine, a u stolnom tenisu je već nepunih 11 godina, točnije od svoje 8. godine. Pa sve je krenulo u malom mjestu kraj Crikvenice u Jadranovu. Tamo sam počela trenirati sa 8 godina i sad znači već 11. godinu treniram i tamo je sve krenulo. Najbolja sportašica grada je ujedno i najbolja stolnotenisačica stolnoteniskog kluba Aquastil u stolnoteniskoj premijer ligi. Juniorska je prvakinja Hrvatske, također juniorska je prvakinja u igri parova s Martom Vukelić. Juniorska je prvakinja Hrvatske i u mješovitim parovima s Ivorom Banom iz Zagrebačke mladosti. Pojedinačna je prvakinja Hrvatske u kategoriji mlađih seniora U21, kao i u igri parova s Klarom Cakol iz Zagrebačke mladosti. Meč koji mi je ostao najviše u sjećanju od prošle sezone je finale prvenstva Hrvatske juniorskog. To mi je bilo zadnje juniorsko prvenstvo Hrvatske i jako mi je drago da sam ponovo uspjela osvojiti to, jer lako je osvojiti jednom, ali treba opet obraniti i stvarno mi je drago da sam uspjela. Godine truda i marljivog rada urodile su plodom i godina iza nje je pravi pokazatelj toga. O planovima kaže. Pa sad sam seniorka od ove sezone, sad treba skupljati iskustvo i igra dobre mečeve i to je najbitnije sad u sljedećoj sezoni. Nagrada športske zajednice grada Duge Rese definitivno dolazi u prave ruke. Pa dosta mi to znači, drago mi je da sam uspjela dobiti takvu neku nagradu, zato što to je prva i drago mi je da je i mjesto tu i da donosim dobre rezultate i kako sebi, tako i gradu i zbog toga mi isto jako drago. Na kraju ostaje nam Andreji poželjeti sve najbolje u sljedećoj sezoni, uz nadu da je i dogodine vidimo na Dugoreškoj sportskoj pozornici, a vas, draga publiko, pozivam da jednim burnim aplauzom pozdravimo prvu sportašicu grada Duge Rese.